Istraživačko pitanje bilo je kako staklenik utječe na temperaturu atmosfere, a hipoteza pretpostavljamo da će staklenik imati veću temperaturu od atmosfere bez staklenika. Za pokus smo koristili sljedeći pribor: 2 staklene posude, zemlju za cvijeće, gumice, plastičnu foliju, termometre i držače termometara. Na jednu smo posudu napisali kontrolna, a na drugu eksperimentalna posuda. Kontrolna posuda predstavlja zemlju s atmosferom, a eksperimentalna zemlju s atmosferom i prekomjernom količinom stakleničkih plinova, kao staklenik. Stavili smo jednaku količinu zemlje u posude, otprilike 1/3 posude, i natopili vodom. Izrezali smo 2 sloja prozirne folije i stavili obje na eksperimentalnu posudu i čvrsto zatvorili gumicom, tako da se zatvori i otvor za termometar. Izmjerili smo početnu temperaturu i ona je iznosila 22 Celzijeva stupnja. Ostavili smo na prozorskoj dasci gdje dopire sunce, a i da je blizu izvora topline. Opazili smo da je temperatura rasla, ali je prvih nekoliko dana bila jednaka u obje staklenke, kao što se vidi na slici. Izmjerili smo temperaturu od 23 Celzijeva stupnja. Razliku u temperaturi uočili smo 4. dan, a na slici se vidi razlika u temperaturama kontrolne i eksperimentalne posude 7. dana, zagrijavanje gdje je razlika u temperaturama 2 stupnja i 9. dana gdje je razlika u temperaturama 3 stupnja. 10 dana smo svaki dan mjerili temperaturu, otprilike u isto vrijeme. Bilježili smo podatke u tablicu i nacrtali grafičke prikaze. Vidimo da je 4. dan razlika u temperaturi bila 2 stupnja i da je ta razlika ostala ista sljedeća 4 dana, a zatim se popela na 3 stupnja. Možemo zaključiti da temperatura staklenika brže raste u odnosu na temperaturu zemlje bez viška stakleničkih plinova. Zagrijavanje je potaknulo veće mikrobno djelovanje, što je dovelo do većeg oslobađanja ugljika u obliku ugljikova dioksida iz tla u zrak. CO2 apsorbira, a zatim emitira toplinsko zračenje. Dok se temperature još nisu razlikovale, organska tvar se još nije pretvorila u spojeve CO2, NH3 i druge. Proces nastajanja CO2 djelovanjem mikroorganizama ubrzava se usporedno sa zagrijavanjem zemlje, čak i brže no što biljke uzimaju CO2 procesom fotosinteze. Istraživačko pitanje bilo je hoće li povećana koncentracija CO2 uzrokovati povećane temperature u atmosferi, a hipoteza pretpostavljamo da će temperatura rasti jer je CO2 staklenički plin koji omogućuje i prirodni učinak staklenika. Koristili smo pribor: 5 staklenki, ocat, soda bikarbona, folija, izvor topline, termometar, selotejp, samoljepljivi papir i gumice. Na svaku posudu smo redom napisali: zrak kontrolna, ocat kontrolna, soda bikarbona kontrolna, zrak bez folije kontrolna i eksperimentalna. Izmjerili smo sobnu temperaturu koja je bila 24 Celzijeva stupnja. U prvoj posudi je bio zrak, u drugu posudu smo stavili 1/4 šalice octa, a u treću 1 žlicu sode bikarbone. Pokrili smo folijom sve 3 posude. 4. posuda sa zrakom ostala je otvorena. U 5. eksperimentalnu posudu smo stavili sodu bikarbonu, a onda sipali ocat i brzo pokrili folijom. Uočite snažnu kemijsku reakciju. Nakon 30 sekundi izmjerili smo temperaturu i ona se snizila na 19 Celzijevih stupnjeva. Stavili smo sve posude na izvor topline oko 60 minuta i nakon toga izmjerili temperature u svim posudama. Sve su kontrolne posude pokrivene folijom imale istu temperaturu. Posuda sa zrakom pokrivena folijom 30 Celzijevih stupnjeva.
posuda s octom pokrivena folijom 32 Celzijeva stupnja i posuda sa sodom bikarbonom 31 Celzijev stupanj. Najnižu temperaturu od 29 Celzijevih stupnjeva imala je kontrolna otvorena posuda sa zrakom, a najvišu eksperimentalna posuda sa sodom bikarbonom i octom 34 Celzijeva stupnja. Kemijska reakcija između sode bikarbone i octa je kiselo-bazna reakcija. Soda bikarbona je baza, a ocat je kiselina. Kada ih pomiješamo, reagiraju pjenušavom endotermnom reakcijom, što znači da se hlade prilikom te reakcije. Tako je pokazao i pokus. Termometar je pokazao 5 Celzijevih stupnjeva manje. Kemijska formula reakcije C2H4O2 plus NaHCO3 nastaju NaC2H3O2 plus H2O plus CO2. Jednadžba pokazuje da se u reakciji oslobađa ugljikov dioksid. To je plin koji apsorbira toplinsko zračenje u staklenci, a onda ga emitira. Zato je termometar pokazao najveću promjenu temperature od 19 Celzijevih stupnjeva nakon endotermne reakcije do 34 Celzijeva stupnja nakon zagrijavanja. Isto tako je CO2 u atmosferi jedan od stakleničkih plinova koji apsorbira toplinsko zračenje, a zatim ga emitira i tako zagrijava zemlju. Najnižu temperaturu imala je otvorena tikvica sa zrakom, jer ona nije imala dodatni staklenik, osim atmosfere iznad sebe. Ona predstavlja zemlju s atmosferom i bez dodatnih stakleničkih plinova, osim onih koji se prirodno nalaze u atmosferi. Istraživačko pitanje bilo je: kako utječe povećanje ugljikova 4 oksida na organizme u oceanima? A hipoteza: pretpostavljamo da se zakiseljivanjem oceana smanjuje kalcifikacija. Koristili smo pribor: 4 staklene čaše, 1 Erlenmeyerova tikvica, otopina ljubičastog kupusa, ocat, 2 jaja i 2 školjke. U prvu staklenu čašu, kontrolnu, stavili smo otopinu ljubičastog kupusa. U drugu staklenu čašu stavili smo otopinu ljubičastog kupusa, 1 jaje i 1 školjku. U treću staklenu čašu stavili smo otopinu ljubičastog kupusa, 1 jaje i octa. U četvrtu staklenu čašu stavili smo otopinu ljubičastog kupusa, 1 školjku i octa. Opazili smo: prva čaša je bila kontrolna. U drugoj čaši nije bilo promjene. U trećoj čaši dodavanjem octa, kiseline, došlo je do promjene iz ljubičaste boje u crvenkastu. Pojavila se bijelasta pjena, također su se pojavili mjehurići. U četvrtoj čaši također je došlo do iste promjene kao u trećoj čaši. Došli smo do sljedećeg zaključka. Otopina ljubičastog kupusa prirodni indikator. Nakon dodavanja octa, kiseline, u trećoj i četvrtoj čaši otopina je promijenila boju u crvenkastu. Ljudska jajeta i glavni mineral školjke, kalcijev karbonat, reagirao je s octom, te je kemijskom reakcijom nastao kalcijev acetat, voda i ugljikov 4 oksid. Kiseli okoliš mogao bi imati kobne posljedice za kalcificirajuće organizme poput školjkaša, ježinaca, koralja i nekih planktona. Kada su ti organizmi ugroženi, cijeli hranidbeni lanac je u opasnosti. Istraživačko pitanje bilo je: apsorbiraju li atmosfera i oceani jednaku količinu energije koja dolazi sa Sunca? A hipoteza: oceani će apsorbirati veću količinu energije. Za izvođenje pokusa smo koristili 2 balona, plamenik i vodu. Napuhani balon predstavlja atmosferu, a balon s vodom ocean. Plamenik predstavlja sunce koje dovodi toplinu. Balon sa zrakom je vrlo brzo pukao, a balon s vodom je ostao dugo čitav nad izvorom topline.
Zrak u balonu nije mogao tako brzo apsorbirati toplinu jer ju je apsorbirala gumena opna balona. Balon s vodom nije pukao jer je voda u balonu apsorbirala toplinu s opne balona prije nego se ona otopila. Vidimo da voda ima veliku sposobnost apsorpcije topline. Isto tako, oceani u odnosu na atmosferu apsorbiraju više topline. 90% topline od globalnog zatopljenja odlazi u oceane, pa su oceani veliki spremnici topline. Oceani mogu apsorbirati 1000 puta veću toplinu od atmosfere, a da pritom ne mijenjaju toliko puno svoju temperaturu. Istraživačko pitanje bilo je: hoće li povećanje temperatura utjecati na taljenje ledenjaka i podizanje razine mora? A hipoteza: pretpostavljamo da će povećanjem temperature doći do ubrzanog taljenja leda i podizanja razine mora. Koristili smo pribor: veća staklena posuda, manja staklena posuda s poklopcem, obična voda, marker, kockice leda obojene prehrambenom bojom. U veću staklenu posudu stavili smo manju staklenu posudu zatvorenu poklopcem. Dodali smo vodu do poklopca manje staklene posude i obilježili na većoj posudi razinu vode. Na poklopac manje posude stavili smo obojene kockice leda. Tijekom 90 minuta promatrali smo što se događa na sobnoj temperaturi. Kockice leda talile su se, a razina vode u staklenoj posudi se povećala. Razinu mora će naglo podići topljenje ledenjaka na kopnu, koji će se otopiti u vrlo kratkom vremenu. Uslijed porasta razine mora, mnogi će mali otoci u oceanima jednostavno nestati. Istraživačko pitanje bilo je: mijenja li se volumen oceana prilikom zagrijavanja? A hipoteza: pretpostavljamo da će se volumen povećati s povećanjem temperature. Koristili smo pribor: podnožje, stativ, držač, izvor topline, boca s dugim grlom i oznaka za bocu. Ulili smo vodu u bocu tako da dosegne do uskog dijela posude. Zabilježili smo nivo vode. Uključili smo plamenik i zagrijavali par minuta. Promatrali smo kako temperatura raste. Nakon 10 minuta zabilježili smo novi nivo vode u posudi. U pokusu smo uočili da se voda zagrijavanjem širi. Zagrijavanjem se povećava unutarnja energija oceana, a to je razlog zašto u oceanima zbog globalnog zagrijavanja raste nivo vode. Koeficijent volumnog rastezanja vode pri 20 Celzijevih stupnjeva iznosi 210 puta 10 na minus 6 kelvina na minus 1. To znači da pri promjeni temperature za 1 stupanj relativno povećanje volumena iznosi 0,021%.